Dobar dan, ja sam Mate Kosor. U ovom videu pokazat ću vam kako se množe kompleksni brojevi. Ranije sam u nekim videima spomenuo kako su kompleksni brojevi vrlo slični vektorima dimenzije 2, gdje realni dio kompleksnog broja možemo poistovjetiti s prvom koordinatom vektora, a imaginarni dio kompleksnog broja možemo poistovjetiti sa drugom koordinatom vektora. I onda slično kao što se vektori zbrajaju, oduzimaju, kao što se traži duljina vektora, tako i kod kompleksnih brojeva, na isti način po koordinatama spravimo vektore i na isti način uz pomoć realnog i imaginarnog dijela tražimo duljinu kompleksnog broja. Međutim, tu prestaju sve sličnosti. Vektore doduše možete skalarno ili čak vektorski množiti ako su dimenzije 3. Međutim, ne možete ih svakako dijeliti. Množenje kompleksnih brojeva je različito od skalarnog množenja vektora. Množenje kompleksnih brojeva definirano je uz pomoć ovog pravila. Imaginarni dio broja, odnosno ovaj oznaka i, kad se kvadrira, dobije se minus 1. Znači, imaginarna jedinica na kvadrat je jednaka minus 1. To je najvažnije svojstvo uz pomoć kojeg množimo kompleksne brojeve. I drugo svojstvo kod množenja koje se koristi je standardna distributivnost množenja prema zbrajanju. Ovdje vidite općenito, ako imam dva kompleksna broja, pomnožit ću realne dijelove, pomnožit ću imaginarne dijelove, usto ću dobiti i na kvadrat, to je minus 1, i naizmjenično ću pomnožiti realni sa imaginarnim dijelovima. Imaću 4 pribrojnika, 2 će biti realna, 2 će biti strogo imaginarna i onda ću jednostavno zbrojiti realne dijelove i zbrojiti imaginarne dijelove. Ovdje je jedan primjer koji će vam rasvijetliti točno kako se to radi. Pogledajte, potrebno je pomnožiti minus 2 plus 3i sa 3 minus i. Koristimo svojstvo distributivnosti, znači množimo svaki sa svakim. Prvi s prvim. Minus 2 puta 3. Onda množimo minus 2 puta minus i. Znači imamo plus minus 2 puta minus i. Zgodno je držati zagrade. Zatim množimo 3i puta 3. I zatim množimo 3i puta minus i. Ajmo vidjeti što smo se dobili. Dakle, imamo minus 2 puta 3 je minus 6, minus 2 puta minus i je plus 2i, 3i puta 3 je plus 9i, i na kraju 3i puta minus i je minus 3i na kvadrat. Osnovno svojstvo, rekli smo, i na kvadrat jednako je minus 1. Dakle, što smo dobili? Dobili smo minus 6 i ovdje imamo minus 3 puta minus 1, to je plus 3. A preostaje još imaginarni dijelovi 2i i plus 9i. Sve skupa na kraju imamo minus 3, odnosno minus 6 plus 3, to je minus 3 i 2 plus 9 i 11i. Dakle, dobili smo rješenje, kompleksni broj koji na realnom dijelu ima minus 3, a na imaginarnom dijelu 11. Toliko za sada, nadam se da vam se sviđa. Možete pogledati i druge moje video materijale, osobito o kompleksnim brojima. Do sljedećeg susreta, doviđenja!